Dobar vam dan i dobrodošli u vijesti. U povodu današnjeg dana antifašističke borbe brojna su izaslanstva odala počast žrtvama fašizma i svih totalitarnih režima i to polaganjem vijenaca i molitvom pred Središnjim križem i kod spomen kosturnice na gradskom groblju u Slavonskom Brodu. Vijence su položili čelnici Brodsko-posavske županije, predstavnici grada, udruge antifašističkih boraca i antifašista i političkih stranaka. Molitvu je predvodio fra Domagoj Šimunović. Cijeli svijet, cijela moderna Europa, pa tako i Hrvatska ima u svojim temeljima antifašizam i sigurno je da se treba prisjetiti i svih žrtava koje su se dogodile, svi oni koji su živote dali u borbi protiv fašizma. Niti jedan totalitarni režim nikad nije donio dobro čovječanstvu, pa tako niti fašizam. To je bilo jedno veliko zlo protiv koje se cijeli svijet moderan borio i evo, ta nasljeđa u stvari moramo čuvati danas i sigurno da se moramo i tih žrtava prisjetiti. Ljeto je kalendarski počelo. Mnogi Brođani i Brođanke će se zložiti i temperature su konačno ljetne. Produženi vikend donosi prvi toplinski val ove sezone. Prema najavama prognostičara, temperature na termometru penjaće se sve do 36 Celzijevih stupnjeva. Vrućina je nepodnošljivo. To ovo je. Držimo se sam dobre hladovine i lijepe hrane i mi uživamo. Uvijek imam bocu vode u sebe i tako. Eto, najviše to. I ono, zaštita, zaštitni faktor visoki moram zbog bijede kože. Nastavim se držati onoga preporučenog. Do 11. obaviti što treba i popodne, tek poslije 5. Pazite li na prehranu, pijete dovoljno tekućine? Ma ne, dovoljno da, ali na prehranu ne. Mora se paziti. Meso ne jedem inače, povrće, voće. Kako bi kod djece osnovnoškolaca unaprijedili STEM i vještine informacijsko-komunikacijskih tehnologija, udruga Connect IT pokrenula je projekt STEMčići. Cilj je njegove provedbe stvoriti preduvjete za edukaciju osnovaca i srednjoškolaca u području robotike i računalnog programiranja, te unaprijediti njihovu informatičku pismenost. Kako je istaknuto na uvodnoj konferenciji, projektom vrijednim 27.000 kuna predviđena je provedba 5 vrsta radionica iz područja robotike, informatike te tehničkih znanosti. Informatika je još uvijek u našem obrazovanju izborni predmet, ulazi u prosjek ocjena, što često roditeljima predstavlja problem, pa ne upisuju djecu na informatiku zato što im to nekada zna i rušiti prosjek. Na ovaj način mi ih želimo uključiti u radionice koje su interaktivne, radioničke, potpuno drugi pristup nekakvom rješavanju problema, načinu edukacije, oni dakle uče kroz igru, savladavaju nove vještine i oprema koju koristimo u ovim radionicama je puno suvremenija nego li što su trenutno opremljene škole. Za nogometaše Orjolika i Zorjovca ova sezona bila je uspješna, budući su imali solidne rezultate u trećoj ligi Sjeveroistok, dok su na kraju osvojili i županijski kup. Orjovčani mogu biti zadovoljni, budući su kao klub iz najmanjeg mjesta od svih koji se natječu u ovoj ligi i dalje zadržali status hrvatskog trećoligaša, što je za Crvene u ovom trenutku maksimum. Ovogodišnju sezonu u trećoj ligi Sjeveroistok nogometaši Orjolika završili su na 11. mjestu s 10 pobjeda, 8 neodlučenih i 12 poraza uz gol razliku 32-34. U prvom dijelu natjecanja osvojeno je 20 u nastavku 18 bodova. Na domaćem terenu u Orjovcu ekipa trenera Braslava Ostojića uknjižila je 28, u gostima 10 bodova. Da kod kuće nije bilo poraza od Đakovo, Kroacije, Međimurja i u posljednjem kolu od Vukovara, dok su po bodi Zorjevca odnijeli Višnjevac, Belišće, Marsonje i Varaždin, Jamačnovi plasman bio puno bolji od 11. pozicije. Kad smo počinjali sezonu, cilj je bio je tako negdje sredina tablice, držati se toga, tako da smo to i ostvarili, malo prema dole smo bili. O kupu nismo ni razmišljali, to na kraju kup smo osvojili i po meni je jedna solidna sezona i ja bih na tom čestitao svim svojim igračima i također bih čestitao i navijačima koji su nas pratili na svakoj utakmici.
Do kraja dana pretežno sunčano i vruće, no unutrašnjosti i nestabilno. Poslije podne i navečer na kopnu su ponegdje mogući pljuskovi s grmljavinom, vjetar slab, a najviša dnevna temperatura ide do 35 celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, hvala što ste bili s nama i ugodan ostatak ovog dana. Lijep pozdrav!